HDZ-ovi kandidati za Hrvatski parlament u 10. izbornoj jedinici su predizborno popodne proveli u gradu Tina Ujevića i generala Damira Krstičevića, Vrgorcu. Projekt Zagora je ono za što ću se boriti, to je 2 milijarde kuna u sljedeće 4 godine koje ćemo staviti u mjesta upravo kao što je Vrgorac. Mjesta koje imaju proizvodni potencijal, koje imaju poljoprivredni potencijal i koje imaju zdravu i kvalitetnu mladež. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo što mogu biti danas tu s vama, a isto tako što sam eto na mjestu nositelja naše liste u 10. izbornoj jedinici naslijedio generala Krstičevića. Međutim, ne bojte se, idemo njegovim stopama, idemo njegovim putem i stvaramo snažnu i sigurnu Hrvatsku. Izlaganjem su kandidati osvojili Vrgorac, ali i Makarane kojima su se također predstavili po završetku posjeta novootvorenog odjela hemodijalize u Makarskoj. Već do danas naša vlada je direktno podijelila svojim građanima 5,6 milijuna kuna sa doprinosima 8 milijardi kuna za spas radnih mjesta. Bogu hvala što imamo Andreja Plenkovića, odgovornog političara. I što smo u ovoj krizi imali i našeg ministra Vilija Beroša, odgovornog političara, promišljenog političara. Vjerujte mi, dolazim iz zdravstvenog sektora. Proizveli smo ovdje u Dugopolju 150 tona antiseptika u ovoj korona krizi. Znam što govorim. Da kojim slučajem nisu te dvije osobe bile na čelu Hrvatske države u ovoj korona krizi, rezultat bi bio poražavajući. Poslije pandemije koronavirusa, vidjeli ste što se događalo po Italiji, po Španjolskom, po cijelom svijetu. Kad su ti ljudi osigurali, oni su izišli iz miših rupa, sada odjednom i sada odjedan put govore nesiguran Split, nesigurna država. Sigurna ti je bila u bunkeru 20 dana ili mjesec dok nisi izlazio vani, od straha. Što nisi došao pomoć? Za budućnost našu, Andrej se izborio za dodatnih 22 milijarde eura koje ćemo uložiti u razvoj naše države. Čekaju nas teška vremena, neće biti lako. Možda virus i nadalje bude tu. Ekonomski se treba oporaviti. Dakle, treba nam stabilnost, treba nam snaga koja je ova vlada do sada već pokazala, a isto tako to namjeravamo raditi i u budućnosti. Stručnost i iskrenost kandidata predvođenih Vilijem Berošom građani će valorizirati na izborima 5. srpnja, glasujući za sigurnu Hrvatsku.